A sada mi se u studiju pridružio bivši saborski zastupnik Mosta, sada nezavisni saborski zastupnik Marko Vučetić, Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Evo, za vas isto pitanje za početak ocjena rada Sabora 2019. godine. Ocjena rada sabora se ne može izraziti brojčano, ali se može izraziti s jedne moralne etičke razine i to je da se radi o sazivu sabora i pogotovo u ovoj 14. i 15. sjednici sabora kao o nečemu što je neprihvatljivo. Radi se o saboru koji je usmjerio svoje djelovanje na stvaranje jednog etički negativnog sadržaja, a to je sadržaj prevare birača, prevare građana, kako u donošenju zakona, tako i u stvaranju nekakvih lažnih nacionalnih emocija. To smo vidjeli i u ovom tjednu kad se donosio zakon u kojem bi Vukovar trebao postati mjesto domovinskog pijeteta. Ako Vukovar dosad nije bio mjesto domovinskog pijeteta, nikakvim za laganjima i nikakvim zakonskim rješenjima, rješenjima on to ne može postati ja sam u saborskoj raspravi upravo i upozorio da je donošenje ovog zakona da smo raskrinkali onaj lažni tip domoljublja. To je domoljublje koje u, u konačnici počiva na nastavku one okupacije koja je, koje je Hrvatska bila izložena. Zašto je tome tako? Zato što svi oni koji se danas predstavljaju pod krinkom nekakvog domoljublja nisu u stanju shvatiti da se domoljublje razvija putem poštivanja zakona, da je država nastavljena u zakonima, a ne u koruptivnoj volji birača, niti u koruptivnoj volji saborskih zastupnika. Smatram da je setičke razine da smo upravo imali demonstraciju povezanosti saborskih zastupnika koji su izdali jedan tip zdravog domoljublja i birača koje potiču jednu takvu izdaju. Što bi ona trebalo drugačije izgledati? Pa trebalo bi uh, apsolutno sve drugačije izgledati. Uh, za početak bi trebala biti drugačija epistemološka ili spoznajna razina. Uh, to je uh, ako uh, napravimo jedan, uh, jedan uh, analizu, uh, diskurzivnu analizu onoga što je u Saboru izrečeno, uh, to je nešto kada bih ocjenjivao studente uh, ja bih vratio u moreni štavela. Dakle, oni uopće sa svojim kognitivnim sposobnostima, onome što su verbalizirali, teško da ih možemo smjestiti u nekakav humani korpus. Za početak bi trebalo poraditi na tome da shvatimo da sabor nije mjesto kojim se priča, nego to je mjesto kojim se razgovara. Sabor treba biti mjesto u kojem je nastanjen logos, a ne mjesto u kojem su nastanjene te nekakve animalne snage. Zasad je, ja sam u jednom prilikom rekao da je Sabor postao jedan parapsihološki laboratorij u koji netko uđe i promijeni svoju osobnost, a da zbog toga ne snosi nikakve posljedice. Animalne snage, parapsihološki uh -huh. laboratorij, ok, što bi konkretno trebalo drugačije izgledati? Bili trebali klubovi zastupnika bolje analizirati zakone, bili vladajuća većina bolje trebala analizirati amandmane pa da se onda o nekim tim konkretnim stvarima razgovara je li na to aludirate ili u principu cijeli pristup bi trebao biti drugačiji trebalo bi promijeniti kompletan pristup shvatiti da smo mi parlamentarna demokracija imamo jednu tužnu istinu da saborska tijela koja su nadležna za predlaganje zakona da nisu predložili niti jedan zakon to su saborski odbori nama je parlament postala pozornica u kojem će netko demonstrirati i predstaviti se biračima to je uglavnom oporba gdje ćemo pokušati biti atraktivni da pridobijemo pažnju birača i da bi korumpirali njihovu volju da bi nas opet izabrali i da bi ih u konačnici prevarili. I s druge strane imamo beznačajnost a, vladajućih jer oni gotovo da je ne smiju sudjelovati u nikakvim raspravama. Njegov je njihov zadatak a, poslušno i gotovo neznalački izglasovati te zakone. A, bi, a, parlament bi trebao biti mjesto u kojem se raspravlja o zakonima koje, koje je a, iznad vlade. To zasad nije tako. Mi... Da, unutar tih 150 ljudi bili istaknuli nečiji rad kao baš pozitivni i onda neći naspog toga baš kao onaj primjer negativan. Pa imamo pozitivan rad recimo Gorana Aleksića koji predstavlja nešto između aktivizma i parlamentarizma. On je s jednom temom ušao u Parlament i tu temu je toliko stručno dosljedno obradio da je ona rezultirala pozitivnim rješenjima i društvenom promjenom ali i olakšanjem životnog statusa, egzistencijalnog statusa svih onih onih kojima se Goran Aleksić obraća, a to su konačnici oni koji su ga izabrali. Tu imamo primjer jednog takvog pozitivnog zastupnika, uvjetno rečeno zastupnika jedne teme. Trebali bi imati zastupnika mnogih tema. S oporbene strane je dosta neiskorišten Joško, Joško Klisović koji je argumentiran, ne ulazi u rasprave koje su mu nepoznate. Isto kao i primjerice Boris Lalovac koji ponekad doživljava i kritiku unutar svojih redova zbog toga što pohvali pozitivna rješenja koje su došle od strane vladajućih. A, negativni su ostali. A negativni su uglavnom svi ostali, a imamo onaj rastući populizam koji je pred demokratskog karaktera, kojeg možemo prepoznati u govorima Glasnovića recimo, on nastupa s pozicije razaranja hrvatske nacije. Iako smatra da je on zastupnik koji oblikuje predstavlja hrvatsku naciju, on to ne čini. Imamo jedan ovaj Zago, jedan populizam iz Dalmatinske zagore, to je Miro Bulj, koji gotovo kao da na temelju slobodnih asocijacija, geografije svoga kraja želi artikulirati nekakve teme, pa je Miro Bulj zastupnik koji je najspremniji zato što uvijek ponavlja iste stvari. E sad, naspram svega toga imali smo danas i konkretne kritike od strane predsjednice glasa, predsjednika SDP-a, predsjednika stranke Demokrati oko toga da vladajuća većina ništa od njihovih amandmana ne uvažava. Onda smo imali reakciju predsjednika kluba zastupnika HDZ-a, Branka Bačića, koji je rekao ali to je zato što su to populistički i nerealni prijedlozi i vi da ste vladajući ne bi ih prihvatili. Uh, tome nije istina. Istina je uh, da su oni vladajući da ne bi prihvatili uh, oporbene zahtjeve, ali nije istina da su svi oporbeni zahtjevi i oporbeni amandmani populistički. Uh, nego uh, se mi uh, nalazimo u uh, onome što se naziva u literaturi Uh, uh, jedna uh, hajdučki ili plemenski uh, oblikovan identitet i promatranje politike iz tog identiteta. Mi jednostavno uh, želimo kad dođemo na vlast, kad netko dođe na vlast, osvetiti se onima koji su prije bili i uh, gotovo u kmetskom jednom mentalitetu uh, promatrati oporbu. Ne kao suradnike. Uh, čak da su imalo mudri, uh, hdz su primjerice kad je, sjećam se jednog dobrog uh, zakona, a to je zakona o mikrosolarima koji je u istinu kvalitetan, MOST ga je predložio. HDZ da je prihvatio taj zakon, mogao je potpuno urušiti snagu Mosta, jer u ovom hajdučkom plemenskom mentalitetu bi se to tumačilo kao tajni savez između Mosta i HDZ-a. Da HDZ-ovci podrže bilo koji zakonski prijedlog neke političke grupacije, ta politička grupacija slabi. Tako da je uh, to potpuno bezumna pozicija. Znači u stvari taktički im uh, savjetujete da prihvate tu i tamo koja je SDP-a, da se što više priče o velikoj koaliciji uh, i time bi SDP pao. To bi im bilo jako taktički mudro, ali oni to neću učiniti jer su ove uh, snage koje su ih oblikovale, a to su snage da ne smiju konkretno kad se radi o odnosu HDZ-a i SDP-a, da ne smiju komunjarima ni u kom obliku podilaziti. Dakle, oni to neću učiniti, iako da naprave, uh, urušili bi snage snagu sdp Idemo sad o taktikama. U predsjedničkoj kampanji je li vas iznenadilo ili ste očekivali da će ovo biti teme kampanje, glavne teme kampanje koje smo do sad vidjeli u ovih desetak dana? Pa, mi zapravo nemamo teme, nego imamo slobodne asocijacije ili doskočice i ako promatramo ova tri glavna kandidata predsjednica je napravila jednu kardinalnu grešku a to je što je psihološki postala kandidatkinja to je nešto što je izbora koštalo i josipovića ona kad je prestala a, institucionalno sebe doživljavati kao predsjednicu Republike Hrvatske, kad je iz straha za vlastitu poziciju a, saživjela se s idejom a, da je kandidatkinja, ona je izgubila izbore. A, Grab, a, Kolinda Grabar-Kitarović je izgubila izbore. Samo je sad pitanje od koga će izgubiti, a, tko će ući u drugi krug. A, Zoran Milanović, novinari ga već nazivaju kao čovjek koji ima treću rece, rečenicu viška. Ta treća rečenica ja je promatram kao da nastupa i pokušava biti režis, režiser bez besmisla. Dvije rečenice su mu dobre, ona treća mu je neprimjerena. Da li se radi o zvijezdi petokraki ili o tome da se u komunističkom raku da smo se najviše razmnožavali. Uvijek je ta treća rečenica u kojim se on pokazuje kao režisar besmisla, a Škovro uh, je uh, ozbiljan onoliko koliko su ozbulj, ozbiljni svi spotovi koji se rade za njegove pjesme on uh, ono za što se zalaže uh, ne može se pronaći nikakav paralelizam u njegovom životu. Uh, ja u istinu kad pomislim uh, uh, protivnik sa militarizacije, ali kad pomislim na to da bi uh, Miroslav Škoro izveo vojsku na granici, ja se sasvim potpuno raznježim. Jer uopće ne mogu shvatiti, ne mogu zamisliti koja bi to kulisa uh, izdržala uh, Miroslava Škoru čak ni u spotu mislim da ne mogao proći kao onaj koji će izvesti vojsko na granice s tim što znamo da se i njegova duša često pronalazi i godinama izvan tih granica. Tako da je to jedna parodija potpunog neutemeljenja kampanje o Ustavu, Ustavu, a imamo još jedno što je mene inspiriralo na pisanje, budući se bavim filozofijom egzistencijalizma i, i pomalo nihilizmom i pesimizmom, a to je da su se počeli sučeljavati voditelji stožera. To, to je toliki besmisao u kojem predsjednički kandidati očituju vlastnu nesposobnost i vlastnu instrumentalizaciju. Oni bi trebali biti ti koji se sučeljavaju, stožer ne bi smio uopće se pojavljivati u javnosti osim kao pobočnici jedne te novo nastajuće veličine. O tome ćemo isto kratko, no vratimo se na ovaj dio odgovora gdje ste rekli da je ona izgubila izbore, dakle da je Kolinda Grabar-Kitarović izgubila izbore. Što mislite ako uđe u drugi krug da će izgubiti od primjerice Zorana Milanovića? Ona svakako gubi izbore. Josipović je izgubio izbora onda kada je prestao biti predsjednik i kada je nervozno reagirao na Kolinu Grabar-Kitarović. Ja sam govorio o tome da ovo su stvari izbori za HDZ. To znamo da je došlo do bolesne patološke identifikacije HDZ i države. I samo što na svu sreću država stoji bolje nego što stoji sadašnje stanje, što je sadašnje stanje u HDZ-u. Mi sad imamo te kandidate koje je na razini Nemamo niti jednog kandidata koji predstavlja svjesno HDZ. Recimo, ja da sam bio na Plenkovićem mjestu, ja bi ministra Marića a, stavio kao kandidata za, za predsjednika. Ministar Marić bi, zahvaljujući svom izgledu, a, vještinama, a, toj a, snazi a, uma i verbalizacije, autentičnosti, on bi zasigurno osvojio prvom krugu, a time bi i Plenković ojačao svoju ulogu HDZ u HDZ-u, jer bi išao sa svojim kandidatom, ne kandidatom a, Tomislava Karamarka. On to nije učinio, propustio je, jer a, je njegova Uh, diplomatska naobrazba i vještina ga je dovela do toga da je postao spavač u, na nacionalnoj razini i uopće ne poznaje ovaj naš preddemokratski ili još nedemokratizirani mentalitet hrvatskog naroda. Uh, Kolinda Grabar-Kitarović je, ja sam je to nazvao da je to polusvjesno HDZ i ta njezina polusvjesna razina HDZ-a se očituje uh, i u tome da pjeva gdje god stigne i kad god stigne, a nesvjesno HDZ se okupilo oko pjevača zabavljača. Sve ono što je predstavljalo nesvjesno HDZ-a i što želi biti HDZ, bilo da ga želi obnavljati, popravljati ili mu se vraćati neprestano, se okupilo oko Miroslava Škore i Miroslav Škoro u nedjelju uh, i više nije ni krio da se radi o grupaciji koja predstavlja nesvjesno HDZ. I ta grupacija nesvjesno HDZ-a je za Hrvatsku najopasnija. Zašto? Uh, upravo zato što nisu osvijestili svoje pozicije jer smatraju da su domoljubi oni nisu domoljubi uh, primjerice uh, grupacija koja je okupljena oko miroslava škore je uh, protiv ćirilice u vukovaru u saborskoj raspravi jučer sam rekao da oni koji su protiv ćirilice u Vukovaru, koji su protiv nacionalne manjine, oni negiraju vrijednost domovinskog rata kao sloboditeljskog rata. Jer je nešto u Hrvatskoj okupirano. Okupirana je sloboda Čirilice u Vukovaru, okupirane su prava nacionalnih manjina. Oni su na liniji okupatora. Domovinski rat je rat koji je oslobodio ili sve ili nikoga ti uh, okupljeno, uh, nesvjesno okupljeno nesvjesno HDZ-a, oni smatraju da su oni gospodari domovinskog rata. Nisu. Oni apsolutno nisu niti domoljubi zato što smatraju da je rat čin koji je, uh, u kojem su sudjelovali samo oni koga oni priznaju. Pa to onda neće biti general Stipetić, nego će to biti sve oni oko koji se oni okupljaju. Zar to nije direktna negacija Hrvatskog zajedništva i obrane domovine? Zar to nije direktna negacija domoljublja i zar to nije direktna negacija onoga da je domovinski rat bio osloboditeljski? Oni žele zarobljavati i ne oslobađati. Toliko Škori i Kolindi Grabar Kitarović. Rekli ste za Zorana Milanovića dakle, da mu je treća rečenica ta viška, ali ove prve dvije onda su vam ok? A, te prve dvije su u redu ukoliko ga ne kontekstualiziraju kao bivšeg premijera. Kad govori o tome da je ustavna uloga predsjednika da nije ta da ruši vladu. Recimo, ta izjava je izjava koja nije populistička, ali odgovara onome što u ustavu stoji. To smo mnogi SDP-uci zamjerili. Recimo, ta rečenica, sve ono što Milanović kao pravnik i poznavatelj Ustava kaže, a to su uglavnom te dvije rečenice, ga mogu pozicionirati kao zrelog i prihvatljivog kandidata. Ali je problem te treće rečenice u kojoj se on očituje kao netko koji ima jednu političku povijest premijera i da nije raskrstio s tom povješću. Mi ne smijemo imati ražalovanog premijera na Pantovčaku. Još samo za kraj da vas onda pitam prognozu. Dakle, rekli ste, ako uđu Škoro i Kolinda Grabar-Kitarović, Škoro pobjeđuje. Ako uđu Milanović i Kolinda Grabar-Kitarović, Milanović, Milanović pobjeđuje. pobjeđuje. Ako uđu Škoro i Milanović? Onda Škoro pobjeđuje. Jer će se, imamo tu jednu nacionalnu nesvjesticu, jer ćemo smatrati da je Škoro nešto novo, iako je čovjek toliko puta ulazio i izlazio iz HDZ-a da bi mene vrtoglavica uhvatila. U svakom slučaju, hvala vam puno na ovoj zanimljivoj analizi i na gostovanju u newsroom. Hvala vam.